Svečana proslava 70. godišnjice NK Osijeka održana je u prepunoj zgradi Osječkog KNK, a na njoj su, uz visoke predstavnike grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, prisustvovali i predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, rođeni Osječanin Davor Šuker, te prva državna tajnica Središnjeg ureda za sport Janica Kostelić kao posebna izaslanica predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića. Čestitke i potporu Osječkom klubu te njegovim suvlasnicima Ivanu Meštroviću i Mađaru Lorincu Mesarošu pismenim je putem uputio mađarski premijer Viktor Orban. 27. veljače 1947. spajanjem NK Slavonije i NK Bratstvo nastao je NK Proleter, koji je od 1962. preimenovan u NK Slavoniju, a od 67. današnji NK Osijek. Proslavi velikog jubileja prisustvovale su stotine brojnih generacija kluba, koji je od 77. stalni član elitnih nacionalnih nogometnih razreda. 230 tisuća kuna grad Belišće osigurao je u proračunu za potpore radu udruga s područja grada. Na natječaj su se prijavili 42 udruge, a 37 ih prošlo, no i ovih 5 sredstva je dobilo iz nekog drugog izvora financiranja, poput primjerice turističke zajednice, tako da su svima osigurane osnovne pretpostavke za rad. Udruge dolaze iz 7 područja rada: kultura, tehnička kultura, informatika, braniteljske udruge, zdravstvena i humanitarno-socijalna zaštita, ljudska prava i slobode, djeca i mladi, te udruge koje se bave zaštitom okoliša. Zamjenik gradonačelnika Belišća Domagoj Važić istaknuo je prigodom potpisivanja ugovora kako grad vrlo ozbiljno shvaća doprinos koji daje civilno društvo, te se stoga trudi što je više moguće pomoći im u radu. Vijećnici Vukovarsko-srijemske županijske skupštine usvojili su prijedlog odluke o ustrojstvu i djelovanju rada upravnih tijela županije. Naime, pojedini županijski upravni odjeli će se spojiti, a neki potpuno ukinuti. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić pojasnio je kako su razlog ušteda i optimizacija posla, s obzirom da je od ulaska Hrvatske u Europsku uniju potrebno sve snage usmjeriti ka projektima koji će osigurati EU novac. Između ostaloga, spojit će se upravni odjel za socijalnu skrb s upravnim odjelom za zdravstvo, dok će dio upravnog odjela za međunarodnu suradnju biti pripojen uredu župana. Ova odluka pred vijećnicima će se naći u ožujku na posljednjoj sjednici županijske skupštine, kada bi posao reorganizacije upravnih odjela trebao biti u potpunosti dovršen. Poljoprivredna nacionalna strategija iz 2005. godine predviđala je godišnju proizvodnju mlijeka od 1.200.000.000 litara, a sve kako bi se zadovoljile domaće potrebe od 900.000.000 litara mliječnih proizvoda, dok je dio trebao završiti na stranom tržištu. Danas hrvatski mljekari proizvode ispod 500.000.000 litara mlijeka. Raspravljalo se o tome na Skupštini govedarskih udruga Osječko-baranjske županije, s koje je preneseno i nekoliko optimističnih najava slavonskim proizvođačima mlijeka. Naime, potpore Ministarstva poljoprivrede već su pripremljene s poznatom dinamikom isplate u 3 rate, a stalo se i na kraj jeftinoj stranoj konkurenciji na našim policama, jer u situaciji kada je litra mlijeka u trgovačkim lancima 2,60 kuna, a našeg mljekara samo proizvodnja litre mlijeka stoji 3 kune, tada budućnosti nema. U dramatičnom raspletu susreta 18. kola A1 Hrvatske lige između košarkaša Vrijednosnica Osijeka i Šibenika, gosti su odnijeli bodove iz osječke dvorane Gradski vrt, pobjedivši minimalnom prednošću 81-80. Momčad trenera Vladimira Krstića ima za čim žaliti, jer Osječani su veći dio susreta imali značajnu rezultatsku prednost. Između ostalog, na poluvremenu su vodili s 13 poena prednosti 47-34. U nastavku su se Šibenčani vratili u igru i poveli nakon što su treću četvrtinu riješili u svoju korist s 27-13. Osječani su posljednju priliku za preokret i pobjedu nad favoriziranim suparnikom propustili 20 sekundi prije kraja susreta, kada je Mustapić pri zaostatku 77-78 promašio šut za 3 poena. Osječki su brokeri i dalje u uskom krugu najozbiljnijih kandidata za doigravanje. Sutra, zadnjeg dana u veljači, stiže najavljivana južina, a s njom i mirise ranog proljeća. Očekuje nas djelomice sunčano vrijeme, kažu prognostičari, uz promjenjivo na oblaku te razmjerno vjetrovito, s jugoistočnim vjetrom, ali i iznad prosječno toplo. Najsunčanije će biti kod nas u Slavoniji. Temperatura već od jutra mjestimice višlja od 5 stupnjeva. Tijekom dana će porasti do čak 19 stupnjeva Celzijevih. Na večer i u noći na srijedu sa zapada nas očekuje jače naoblačenje, praćeno kišom.